Dobrodošli u Lašansku dolinu. Želim vam sve godinski poklonja ovoj svijetu. Hvala lijepa. Kako ti zoveš? Stjepana. A ti? U ovoj bolnici gravitira 70 do 80 tisuća stanovnika dijelova općine Novi Travnik, Vitez, Busovača i Travničke općine Nova Bila. Na ovom području živi 12 tisuća djeci, 28 tisuća prognanika. Od 3.6.1993. godine ova improvizirana bolnica je jedina i najviša medicinska ustanova za Hrvate Središnje Bosne. U ovoj bolnici je zbrinuto i medicinski obrađeno 30.640 ratno ozlijeđenih civila i vojnika, te preko 7.000 osoba civilne patologije. Najveći obim poslova tijekom ovog vremena obavio sljedeći kadar: 3 kirurga, 1 neuropsijatar, 1 ginekolog, 4 liječnika opće prakse, 2 zubna liječnika, 3 anesteziološka tehničara, 2 inženjera radiološke medicine, 3 sestre instrumentarke, 3 babice, 2 diplomirana farmaceuta i 60 medicinskih sestara i tehničara, od kojih je polovica učenika sa nezavršenom medicinskom školom. Dobar dan. To je osnovni veterinari Branislav Kulica, naša sestra. Jeste li odavde ili odakle? Slovenki domaći. Slovenki ima. Gospodine predsjedniče, u ovim podrumskim prostorijama je smještena kirurška sala koja je obišla svijet. Tu su rađene operacije veoma složene. Na prvi pogled, kao što je rekao profesor Melvin, ne vjerovat je da se ovdje to radi. Ovdje je priprema za pacijenta za operaciju. Ovaj skromni prostor je naša transfuzija, gdje rade ove dvije naše sestre. A u ovom prostoru je ta operacijska dvorana. Profesor Melvin nas je pohvalio da ne može da vjeruje da imamo takvo smisla za improvizaciju kao što je ovdje naš. Skupa je sa dvojicom muslimana, su naša dvojica bojovnika razgovarali i slučajno je povučena žica i mrud je eksplodirao. Nastradale su smrtno dvojica, a dvojica su, evo, spašena. Mogu reći spašena. Imamo saveznika u svijetu koji prije nismo imali. Odakle? Korseli, ja, to odavde. Stok. Malo bolje. Dobro. Kad sam rekao jednom generalu i ti leti ako treba da bi došla pomoć.
Poštovani domaćini, draga hrvatska braćo i sestre. Jedan od predgovornika je rekao da je ovaj kraj bio na marginama. Bio je i čitav hrvatski narod na marginama. U ovom prijelomnom povijesnom trenutku raspada jugoslavenske tamnice i socijalističkog pakla niko nije htio samostalno i suverenu nezavisnu hrvatsku državu. Pa je bilo znači ugroženo i hrvatstvo samo u Bosni i Hercegovini. Usprkos tome, zahvaljujući jedinstvo svega hrvatstva, mi smo uspjeli uspostaviti demokratsku i suverenu Hrvatsku. I zbog toga što smo znači na iznenađenje i čudo svijeta uspjeli obraniti hrvatsku državu. Što smo evo i ovakvim čudima kako se zbilo ovdje u Novoj Bili, da su tu liječnici vi branili Mašvansku dolinu od onih koji su htjeli ovladati hrvatskim područjima, a liječnici znači činili čuda u hramu Božjem operirajući i najteže bolesnike. Zahvaljujući takvim čudima, osloncem samo na vlastite snage, na vlastitu pamet, svijeta se morao priznati i danas imamo ne samo međunarodno priznatu Hrvatsku, nego imamo saveznike, prijatelje od najveće svjetske velesile Sjedinjenih Američkih Država, pa širom svijeta do Kine, do Europe. A sa Vašingtonskim sporazumima o federaciji hrvatsko-muslimanskoj i o konfederaciji te Bosansko-Hercegovačke federacije sa Hrvatskom, mi smo postigli tu da više ne budete na marginama, da hrvatski čovjek ovdje u Bosni i Hercegovini ne bude podređen, potlačen, nego da bude suveren u toj federaciji i da sa osloncem na Hrvatsku Bosna ostane i bude sve više Hrvatska. Zdravo legendu! Kako legendu?
je u početku bila kroz organizacijske oblike kao što je krizni štabovi općina, zatim općinski stožeri. U otporu i obrani ovih prostora učestvovale su 12 brigada. Ovdje bi samo istakao 110. Usorsku, 111. XP Žepačku, brigadu Bobovac, brigadu Josip Ban Jelačić Kiseljak, brigadu Nikola Šubić Zrinski Busovača, brigade Travnič. Želim vam sve najbolje u zajedništvu sa matičnom Hrvatskom državom. Sa federacijom. Opstali ste zato što ste se znali organizirati, što ste bili spremni na žrtve za obranu svoje postojbine ovdje u ovoj prelijepoj Lašvanskoj dolini. Dali smo vam pomoć u tome kao što ste i vi dali Hrvatskoj u uspostavi Hrvatske samostalne nezavisne države i u njezinoj izgradnji. Tako ćemo mi i vama sada u izgradnji ove federacije, ali i konfederacije, što znači zajedništvo sa Hrvatskom državom. Imajte povjerenje u sebe, imajte povjerenje u Hrvatsku državu. Hrvatska danas u svijetu ima i prijatelje i saveznike koji ih prije nije imala, a dobili smo ih i zbog pravilne politike u obrani vašoj ovdje i u ovom savezništvu sada sa muslimanima. Budite mudri i hrabri, budite suvereni u ovoj našoj Bosni i Hercegovini. Živjeli! Ovdje su ljudi, dakle, od Usore, Bobovca, Lepeničke kotline, Lašvanske kotline, predstavnici stranke, predsjednici i dopredsjednici Hrvatske demokratske zajednice općinskih odbora i svih općina, dakle, stranke koja je vodila narod ovdje na ovim prostorima.
Hrvatsko! Bili smo spremni da vam pružimo pomoć onoliko koliko smo mogli i evo bilo je toliko da ste se mogli održati. Vašingtonske sporazume o federaciji i o konfederaciji, to vam jamči ne da budete jednakopravni, nego da budete suvereni u Federaciji Bosne i Hercegovine. Shvatite to, dragi prijatelji. Bili smo zajedno, znači, u izgradnji te federacije i zajedništva sa Hrvatskom. Bićemo zajedno u izgradnji nove bolnice mjesto one crkvene bolnice u Novoj Bili koja je postala simbol za opstanak hrvatstva, za koji zna čitav svijet. I za vas znaju se i vi ovdje u Busovači isto tako hrabro uključili u taj rat za opstanak hrvatstva, za samostalnu hrvatsku državu. I ne samo da ćemo opstati, nego će Bosna biti onako hrvatska kako treba biti. I niko više niko više neće moći ugroziti hrvatstvo kao što ga je u prošlosti ugrožavao i kao što smo doživjeli Blajburije druge poraze. Hrvatska je danas ne samo priznata kao što rekao, nego ima i moćne saveznike. Naša sudbina i u Hrvatskoj državi, matičnoj Hrvatskoj državi i ovdje je u našim rukama. Imajte povjerenje u sebe, imajte povjerenje u ono vodstvo koje je evo dovelo do toga. Živjeli, neka nam vječno živi naša Hrvatska i Bosna i Hercegovina s njome kao sastavni dio te Hrvatske.